Ovo je Isus u Gecemanskom vrtu, jedna vrlo lijepa skulptura akademskog kipara Pere Jakšića, koji je nekoliko puta bio angažiran u našim projektima skulptorskim simpozijima. I ovo je donacija jednog njemačkog bračnog para, Rite i doktora Raimunda Majera. Oni su dragi prijatelji i eto, to je njihova želja bila da ostave nešto svoje ovdje. U međuvremenu je Raimund umro i tako jedan. Još nama recite na kojem mjestu se sad nalazimo? Mi se nalazimo na Lokvi, Rogoznici, pored crkve Uznešenja Blažne Djevice Marije. I tu počinje via artistika. Tu ima još 2 kipova. Tu je prvi je Sveti Vid, je li tako? Je. Svetom Vidu je posvećena glavna katedrala u Pragu. Je. Da. Ajde, recite nama nešto malo o ovom kipu. Sveti Vid je isto, njemu je posvećena jedna mala crkvica gore na vrhu brda. Isto tako jedan oltar u ovoj župskoj crkvi. I o Svetom Vidu, on je bio mučenik, vrlo mlad, ja mislim 2. ili 3. stoljeće, ne znam točno. I tako on krasi sada ovaj prostor vanjski oko crkve. Na ovom prostoru će se još uređivati, ali se održavaju koncerti i ovo je već sada vrlo lijepi prostor, ali bit će još ljepši. I tu Sveti Vid gleda Svetog Roka. Je. I recite nama, Mladenka, zašto je Sveti Roko toliko bitan u Dalmaciji, pogotovo na ovom području? Je. Sveti Roko je zaštitnik isto kao i Sveti Vid za ovu našu župu, ali Sveti Roko je u 12. stoljeću živio, ili kraj 12. početak 13. i Francuz je bio, on je plemićkog porijekla i bio je jedinac svojih roditelja koji su mu približili Krista, i on je poslije smrti svojih roditelja otvorio svoj dvorac siromašima i htio je ići u Jeruzalem tražiti Kristov grob. Ali je došao do sjeverne Italije i tu je naišao na bolesne od kuge i zaustavio se tu i njegovao je te bolesnike i novac koji je imao sa sobom je upotrebio da bi kupio jednu zemlju na kojoj je prolazio potok, da bi ti bolesnici imali i vodu. I onda je preživio je kugu. I u Dalmaciji u sredozemnim zemljama je on jako obljubljen i cijenjen i mnogi mu se utječu, a posebno u novije vrijeme, za vrijeme droge i tako, jer je to isto jedna vrsta kuge, zovu je bijelom kugom, a danas evo imamo i pandemiju i on je jedan moćni zagovornik naš, eto tako. Hvala vama. I posjetnici koji dolazi na ovo prelijepo mjesto mogu još uživati u ovom prelijepom pogledu. Tu se otvara pogled na Biokovo
I odavde se stvarno Biokovo vidi ko na dlanji.